Lijep pozdrav svim članovima simpatizerima laborističke stranke i svim dobronamjernim ljudima koji poprate i ovaj video. Snimam ga evo nakon više od mjesec dana, obzirom da je moj posljednji video bio 27.12. ako isključimo onaj kratki uoči nove godine, u kojem sam, kad je u pitanju lokalna politika na općini Velika Kladuša, nastojala objasniti što se sve to događalo nakon nekoliko mjeseci nerada općinskog vijeća. Pa onako kad bi to na brzinu preskočili, onda bi rekli da tog 27.12. sam u tom videu konstatirala da su vijećnici ostali stranaka izuzev laborističke stranke bojkotovali rad vijeća i na taj način zakočili rad kabineta općinskog načelnika. Nije usvojena odluka o privremenom financiranju prije nove godine, niti je razmatran i usvojen program zajedničke komunalne potrošnje ili moderno, kako ga mi zovemo, ZKP, niti je nacrt budžeta koji je već tad bio skoro 2 mjeseca u proceduri, čekao na općinske vijećnike, nije usvojen da ide u formi nacrta kako bismo razmatrali tokom prvog mjeseca njegov prijedlog i imali ga na prvoj narednoj sjednici. Održane su 2 sjednice, odnosno nastavak jedne i nova sjednica u prvom mjesecu. Dali smo video snimke sa tih sjednica da sugrađani naši mogu čuti kako određeni vijećnici gledaju na razvoj općine Velika Kladuša. I evo sad, početkom drugog mjeseca, odnosno preciznije jučer, je zakazana nova sjednica općinskog vijeća koja bi se trebala održati 10.2., znači u naredni četvrtak. Ukratko, gledajući situaciju na općini Velika Kladuša, možemo je promatrati kroz ukupnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Znači, ono što se događa na ovom našem malom lokalitetu nije ništa drugo nego refleksija događaja sa nivoa države BiH, federacije, kantona i tako dolazimo do Velike Kladuše. Sreća u svemu je što je općinski načelnik u 12. mjesecu uspio isplatiti sve plaće budžetskim korisnicima za 12. mjesec. Usput, to su mogli uraditi i na Unsko-sanskom kantonu da su imali novac. Jer problem je ovdje što je likvidan budžet općine Velika Kladuša, a ostali u namjeri da lažno informiraju javnost, govore o svojoj superiornosti, o svom dobrom radu, o svemu, a u biti su doveli Unsko-sanski kanton u jednu strašnu situaciju. Imat ćemo u narednom periodu vjerojatno više vremena da se s tim bavimo. Kad kažemo da je preslika političke situacije sa nivoa BiH na ovo što nam se događa u Velikoj Kladuši, onda prije svega mislimo na ove stranke koje u biti kreiraju politički i javni društveni život u Bosni i Hercegovini već desetljećima, koji nas stalno zabavljaju nekim temama, ne egzistencijalnim, nego temama o navodnoj ugroženosti sviju naroda. I onda se i više nego što treba pravi jedna politička kriza, ali to svake izborne godine, uz ono podsjećanje da je i ovo izborna godina. Znači, radi se jedna politička kriza u kojoj određene stranke će se u datom momentu pojaviti kao spasitelji koji će, navodno, mimo onih svojih do sada izrečenih kategoričnih stavova, neću s ovim, neću s onim, neću ovako, neću onako, sve će to fino pogaziti, umotano u celofan za navodnu stabilizaciju stanja kako u lokalnim zajednicama, kantonu ili federaciji ili na kraju u državi Bosni i Hercegovini. Znači, ta neprincipijelna politika određenih stranaka koje su uvijek bile u koaliciji, ja sam često to u svojim video uredcima znala spominjati, pa možemo, kad se vratimo, evo, upravo i danas objavljen na službenoj stranici, na Facebook stranici, jedan intervju koji sam imala 2014. godine, koja je također bila izborna godina, u kojoj upravo govori se o tim koalicijama i tim krizama i toj situaciji koju gledamo danas. Zašto nam se ovo sve događa, baš nama u Velikoj Kladuši? Pa nakon što je održana sjednica u prvom mjesecu, može se konstatirati, kao što sam i onda najavila, da u općinskom vijeću Velike Kladuše ne postoji parlamentarna većina.
Ne zato što postoje ljudi koji smatraju da ovo što mi radimo nije dobro, nego jednostavno zato što je pakt sviju stranaka da se mora srušiti ono što radi laboristička stranka, jer mi kvarimo njihov prosjek u toj našoj kontinuiranoj i borbi za radnička prava, u borbi za ljudska prava, u našem kontinuiranom radu. Jer u ostalom vidi se to i po službenim stranicama, web stranicama političkih partija, po njihovim Facebook profilima, Instagram profilima, koliko su oni u biti aktivni. Da se radi o strankama koje imaju ad hoc aktivnosti, koje su najviše pojačane u vrijeme u izbornoj godini i u vrijeme izbornih kampanja. Njima smeta ova situacija na općini Velika Kladuša, koja je dobra. A svi ovi koji su plaćeni iz tog budžeta i kantonalnog i federalnog, koji imaju medijsku pažnju da o nama pišu i pričaju najgore, zaduženi su upravo za to da govore o tom nekom teškom stanju koje ne mogu identificirati ili dokazati nekim ekonomskim pokazateljima, nego samo nekim svojim paušalnim ocjenama. Isto tako, niko od tih dušebrižnika u medijima nije objavio da je koncem godine, odnosno prije nove godine, pored ove informacije da su isplaćene plaće svim budžetskim korisnicima za 12. mjesec u 12. mjesecu, da je javno komunalno poduzeće Komunalije isplatilo svojim radnicima sve zaostatke i sve plaće koje su do tada bili dužni. I onda ta vijest, naravno, nije se sviđala tim političkim partijama, jer oni su cijelo vrijeme govorili da mi propadamo i cijelo vrijeme rade na tome da propadne općina, nek propadne i komunalno poduzeće. Da je njihov cilj konstantno propadanje, jeste upravo i ovaj odnos prema odluci o privremenom financiranju, koju nisu htjeli usvojiti niti prije nove godine, niti su je usvojili na sjednici u prvom mjesecu. Sad, u drugom mjesecu na ovoj sjednici, načelnik je podnio zahtjev za preispitivanje te odluke koju općinsko vijeće nije prihvatilo, jer neprihvatanjem odluke o privremenom financiranju svjesno se općina Velika Kladuša gura u blokadu. Neprihvatanjem ZKP-a ili programa zajedničke komunalne potrošnje, koji usput rečeno bez prihvaćene odluke o privremenom financiranju se ne može niti realizirati. Ne prihvaća se ZKP iz razloga što stranke u općinskom vijeću Velika Kladuša razmišljaju na način da se to radi o prihodu komunalnog poduzeća, a ne o potrebama građana općine Velika Kladuša. I u toj borbi da se uništi komunalno poduzeće ili da se tim radnicima ne isplaćuju plaće, jer kako ćemo im isplatiti plaće ako od njih tražimo da nam čiste ulice, a mi im ne plaćamo, da čiste snijeg, a mi im ne plaćamo, da se brinu o čistoći i higijeni zbog učestalog prisutva migranata na našem području, a to im ne plaćamo. I niz drugih stvari koje u programu zajedničke komunalne potrošnje obavlja komunalno poduzeće, a općina kao naručitelj, odnosno i općinsko vijeće, ne izvršava i svoje obaveze. Sad se događaju, reklo bi se, čudne stvari. U kantonu vidimo da glas ovisi usvajanje budžeta i odluke o privremenom financiranju o zastupnici laborističke stranke. Usput moram reći da laboristička stranka, bez obzira što je uvijek bila u opoziciji, nikad nije dovela u pitanje privremeno financiranje Unsko-sanskog kantona niti federacije, zato jer je to neodgovorno, jer na taj način se svetimo svim onim ljudima koji nisu, jednostavno oni su samim svojom organizacijom naslonjeni na budžet i ne možemo činiti svi, blokirati sve zato da bi se s nekim politički obračunavali. To je naša obaveza prelazna, prihvatanja, dok se stranke koje čine većinu ne dogovore o konačnom prijedlogu budžeta koji bi trebali za tu godinu usvojiti. Istu situaciju imamo da je i financiranje Zavoda za zdravstveno osiguranje Unsko-sanskog kantona povezano sa tim, naravno, jednim glasom, jer nema većine, opet je to glas laborističke stranke, ali svejedno on se ne može realizirati sve dok se ne usvoji odluka o privremenom financiranju.
To što mediji i prepucavanje između SDA i ASDA, ko je taj ko rukovodi sa glasom laborističke stranke, mi moramo između sebi i moramo javno reći da to nije niti jedna, niti druga strana, da s nama ne rukovodi niko, nego politike za koje se borimo, ne samo ovu godinu, ovaj mjesec i ovaj dan, nego od našeg osnivanja 2014. godine, ali je činjenica da je laboristička stranka 2018. godine imala 3 zastupnika. I da su naša 2 zastupnika dala podršku drugim blokovima, znači SDA-u i ASDA-u, gdje sad oni drže tu ravnotežu i realno stvaraju krizu od nekih svojih privatnih razloga, odnosa u šta laboristička stranka niti hoće, niti želi u ovom momentu da učestvuje. Čeka se znači raspetljavanje situacije na Unsko-sanskom kantonu. Ona će se otprilike raspetljavati tako, kao što sam rekla i u uvodu, da one stranke koje su najviše i pogodovale tome da se situacija zakomplicira, želeći napustiti ono svoje zašto su se zagovarali, odnosno odstupiti od svojih stavova, žele biti sad supermeni, betmeni, heroji, pa će reći, ba ne, mi to radi sigurnosti, radi građana, radi stabilnosti, radi ovog, radi onog. To samo govori o tom koliko su se skupa u ovom vremenu bili neozbiljni i što bi napokon trebalo biračko tijelo Bosne i Hercegovine natjerati da ne da sjedi kod kuće, nego da razmišlja o njihovim postupcima i da jedino na takav način i izlaskom na izbore mogu ocijeniti takve politike. Evo za ovo javljanje u ovoj godini prvo toliko, ali dovoljno da naši ljudi koji su tražili da bilo s nekim informacijama izađemo u strahu da se nešto događa, da dobiju ove informacije koje su ovako zaokružile otprilike ono čim se evo gotovo mjesec dana bavi politička scena Bosne i Hercegovine. Lijepi pozdrav!